Ovih dana posjetili smo Arheološki muzej u Zagrebu, stalnu postavu predpovijesne i egipatske zbirke. Bili smo u veselom i znatiželjnom društvu i naučili puno toga o drevnom Egiptu i nesvakidašnjim običajima koji su se njegovali kroz povijest. Osim toga, naučili smo pisati i hijeroglife, drevno egipatsko pismo. Krenite s nama na ovu povijesnu turu u idućim minutama. Predpovijesna egipatska zbirka prezentira 600 izabranih predmeta, od čega su posjetiocima najviše zanimljive 4 mumije, o kojima ćemo reći nešto više kasnije. Tu se još nalaze i kameni nadgrobni spomenici, božanstva u bronci, kipići i sarkofazi starina tisuće godina. Nakon što nam je simpatična voditeljica rekla što sve možemo vidjeti u prostoriji, zajedno smo krenuli u razgled. Svi se izložbeni primjerci čuvaju iza stakla kako bi ostali što trajnije sačuvani. Dječak Francesco ispričao nam je neke sličnosti i razlike današnjeg svijeta u kojem živimo i svijeta drevnog Egipta. I mi ovdje vjerujemo u zagrobni život, ali recimo ne mumificiramo ljude. I u to vrijeme su recimo postojali kompjuteri, reteri, struja i svašta. I svakakve stvari s kojima je danas nezamisliv život, a u stvarnosti su ga oni zamislili. Najviše nas je zaintrigirala takozvana zagrebačka mumija. Iako se tako naziva, ona ne potiče iz glavnog grada Hrvatske, već ju je Mihael Barić kupio prilikom svog posjeta Egiptu i od 1862. ona se čuva u Arheološkom muzeju u posebnoj tamnoj prostoriji ispod stakla. Umotana je u laneni povoj s najduljim etruščanskim natpisom na svijetu. Zaljubljenik u svijet Egipta Francesco dodao je još poneku zanimljivost upravo o zagrebačkoj mumiji. Stara gotovo 2000 godina, recimo zubi su od nje i nokti su od nje, kosa je recimo od nje. Jedna pločica za sreću joj se kroz to vrijeme joj se stopila sa čelom, pa sad neki misle da joj je zlatno čelo bilo. I recimo neki pitaju da šta su nalakirani joj nokti, a s vremenom su postali nekako narančasti, rozi. Ukoliko bogova su vjerovali i kako su ih dijelili? Bogove koji su izgledali ko ljudi, ko životinje i bogovi koji su imali ljudsko tijelo, a recimo glavu životinja. Nakon upoznavanja s običajima Egipćana i razgledavanja raznih predmeta, svi zajedno uz pomoć voditeljica krenuli smo naučiti hijeroglife, jedno od 3 pisma Egipćana. Djevojčica Ema i dječak Mihoil rekli su nam kako je čitati i pisati hijeroglife i kako se oni razlikuju od našeg pisma. Oni nisu kao naše slova jednostavne, nego znači svako slovo ima svoju sličicu. Hijeroglifi to su više slike, a ne slova. Draga djeco, nadamo se da smo vam prenijeli djelić egipatske atmosfere i da ste uživali. Svakako vas pozivamo da posjetite muzej i sami se upustite u povijesnu avanturu. Mi vas pozdravljamo do idućeg susreta iz nekog drugog muzeja sa zanimljivom pričom.